Svaki prvi četvrtak u mjesecu u 22 sata. Konoplja na radiju. Prva službena emisija o ovoj biljci na našim prostorima ikad. Konoplja na radiju. Tisućama godina je služila čovječanstvu, a 30 ih je zabranjena. Stručni gosti i zanimljive teme koje će vas zaintrigirati i informirati. Konoplja na radiju. Razbijamo tabue. Svaki prvi četvrtak u mjesecu u 22 sata. Radio Student. Dobar dan, dragi slušatelji. Slušate još jednu Konoplju na radiju. U današnjoj emisiji pričamo o mnogim temama. Pričamo o industrijskoj konoplji, ali pričamo i o medicinskoj konoplji. Posjetili smo Svjetski znanstveni kongres o medicinskom kanabisu u Ljubljani. Posjetili smo i tribine grada Zagreba te poslušali izlaganje profesora Kisića sa Agronomskog fakulteta u Zagrebu. Pričali smo i sa direktorom tvrtke Herbio Plus. Također imamo i izjavu Mirele Holy. Ali za početak prisjetimo se jedne zanimljive inicijative na razini Europske unije. Inicijativa We'd Like to Talk, koja je na razini Europske unije, bavi se legalizacijom medicinskog kanabisa. Svaka država Europske unije mora skupiti određen broj glasova, odnosno potpisa putem interneta, i na taj način postoji velika mogućnost da se o medicinskom kanabisu napokon raspravlja u Europskom parlamentu. To će biti dobro za naše pacijente, ali i za pacijente u cijeloj Europskoj uniji. Pa dajte svoj glas, potpišite za legalizaciju medicinskog kanabisa i posjetite We'd Like to Talk. Bili smo na tribini grada Zagreba, gdje smo poslušali izlaganje profesora Kisića s Agronomskog fakulteta u Zagrebu. Poslušajmo što kaže profesor Kisić o industrijskoj konoplji, o sanaciji tla, ali i ostale zanimljivosti što se tiču konoplje u Hrvatskoj. Radio Student. Ja ću govoriti konoplju na dva načina. Na jedan način govorit ću kroz ekološku poljoprivredu, na drugi način govorit što sam jučer baš imao predavanje u Hrvatskom društvu kemijskih inženjera o biološkoj sanaciji onečišćenih tala, znači govorit ću na taj način. Prvo moram reći, ono što vrlo dobro već svi znate, govorim o kanabis sativa, znači ukupni tih halucinogeni kanabiola, 0,2, nećemo o toj priči, to je već sažvakana priča. Govorimo o konoplji koja je do 60. godina u Hrvatskoj, na prostoru Hrvatske bila negdje sijana na 16.000 hektara. Samo da vam dočaram, u ovom trenutku Republika Hrvatska krumpir sije na 14.000 hektara. Uljanu repicu negdje na 12.000 hektara. Znači, mi smo nekada puno više imali, puno više konoplje. Hoću reći, ja nemam ništa protiv i za priču sam aroniju, za priču sam batar, za priču sam puno tih kultura. Ali to su kulture koje nisu autohtone, to su kulture koje nisu domaće, to su kulture koje su introducirane, ali jesam i za te kulture. Gledanost tu u dvorani, vjerovatno sam jedan od najstarijih u ovoj tu dvorani. Konoplja je biljka koju kad vi popričate, ja sa svojom mamom pričam, ona je nju, ja sam odrastao u jednom malom gradu u sjevernoj Bosni, u Derventi, nosila se na uhrnu, stavljala se u trapove, nosila se na bajer, sušila se, radila. Prema tome, moja mama, znači neću govoriti ona generacija ispred. Govorim o svojoj mami koja ima 71 godinu, ona je za nju potpuno poznata kultura, nije to strana kultura. Ja imam reći, to sam neki dan i rekao na HTV-u, nažalost ta konoplja je doživjela dvojaku sudbinu. 60. godine, s jednu stranu pojava djece cvijeća i otklizavanje prema tom nesretnim problemima sa konzumacijom, s drugu stranu jedan strahovit razvoj kemijske industrije koja jedva taj kemijski lobby je dočekao da je gurne sa strane, da bi je na neki način marginalizirao, da bi se to kemijski moglo razvijati, da bi to sve moglo ići u jednom drugom smjeru. Konoplja kao biljka je nevjerovatno korisna u plodu. Ja sam agronom, radim na Agronomskom fakultetu, da vam samo pojasnim što je plod.
Plodored je znači jedna izmjena kultura u vremenu i prostoru na obradivim površinama. Vi ne možete kulture svake godine na istu površinu sijati kukuruz. Mislim, možete sijati, ali prinos će vam rapidno pasti. Vi ako ste ove godine imali šećernu repu 2014. na obradivoj površini, šećerna repa ne bi ponovo smjela do 2020. doći na tu istu površinu. Ostaju nematode u tlu. Znači, minimalno, mi to guramo na 4-5 godina, ali optimum je 6 godina. Znači, morate vrtiti kulturu. Mi smo negdje 80. godina plodored uspjeli raširiti na 4 kulture. Znači, bilo je kukuruz, pšenica, uljana repica i soja. Naša je poljoprivreda zadnjih 20 godina došla ponovo na ono dvopolje kukuruz, pšenica što smo imali prije 100 godina. Zašto? To je sad jedna duga priča, da se mogu tako problemi u hrvatskoj poljoprivredi riješiti, budu već bi bili riješeni. Konoplja je jedna strahovito korisna kultura u plodu. Konoplja ima strahovito jednu razvijenu nadzemnu masu, ali isto tako i podzemnu biljnu masu. Strahovito brzo se razvija, pokriva tlo, korovi nemaju šansu za razvoj, znači s tu stranu je izuzetno zahvalna i u kemijskoj poljoprivredi, jednoj konvencionalnoj, ali isto tako u jednoj ekološkoj poljoprivredi gdje vi ne smijete koristiti agrokemikalije. Konoplja je strahovito dobra posle kultura koje ugaze tlo, koje zbiju tlo. S tom svojom podzemnom biljnom masom ona izuzetno dobro razrakli tlo. Ona izuzetno dobro razrakli tlo. Prozrači to tlo. Zašto vam to govorim? Govorim da vi imate dva načina da prozračite tlo. Znači, kad ste skinuli pšenicu, kad ste skinuli ječam, kad ste skinuli te strnine, koje ili šećernu repu u jesen, a pogotovo ove strnine u 6. 7. mjesecu, vi ste dosta zbili tlo. Prozračiti, znači treba proći jednim oruđem ponovno, ako ste prošli ponovno oruđem, treba to platiti nakon. To košta. Onda je bolje, znači poslije tih, kad ste skinuli te ozimne kulture, bolje proći, bolje zasijati konoplju, na taj način prozračite tlo. Što s tom biljnom masom? Opet kažem, bolje vi znate od mene što s biljnom masom. Ja govorim aspekt poljoprivrede i prozračite tlo. Ako hoćete u krajnjoj liniji obnovljivi izvori energije, može i za to iskoristiti. Znači, nije strana kultura, autohtona kultura, vrlo korisna u plodoredu, vrlo se može naći i ono što je najbitnije, kultura koja se uzgajala na Baniji, koja se uzgajala gore u Međimurju, gornji Međimurju, kultura koja se uzgajala u Baranji. Ljudi nisu baš upućeni, ali evo, tu smo mi, probamo kroz nekakvu edukaciju ljude upoznati što je to. Prema tome, dosta zahvalna, dosta korisna kultura u poljoprivredi. Druga stvar, ono što se konoplja može iskoristiti, ono što sam rekao, fitosanacija, fitoremedijacija. Vi kad govorite o nečišćenju tala, o nečišćenju tlima, imate 4 metode, to se otprilike tako. Da li je to fizikalna, da li je to kemijska, da li je to biološka, da li je to termalna remedijacija. Ali zašto konoplja? Vi, na primjer, u ovom trenutku najbolje biljke za sanaciju onečišćenih tala i uvijek je kad se govori o toj remedijaciji onečišćenih tala, svi smo mi nekako za tu fitoremedijaciju. Znači, saniranje korištenjem biljaka. Ona je dobra, kvalitetna, ali s drugu stranu ona traži jedno dugo vrijeme. Naravni je problem te biljke koje su fantastične za fitoremedijaciju, naprimjer to su razne gorušice, brazice. Fantastične su za fitoremedijaciju, međutim što je njihov problem, one vam imaju korijen u prvi 20 cm. I one će određene onečišćenja izvući iz tla s tih 20 cm. Međutim, ako vama onečišćenje na 30 cm, one ne zahvate. Ne mogu zahvatiti. I onečišćenje vama već na 30 cm ostaje. Ako ćete vi to tlo kasnije koristiti u poljoprivredi, ore se 25, 30, 35 cm, znači vi ćete to onečišćenje zahvatiti coranje, biljke ako može konzumirati, ući će u hranidbeni lanac. Znači, te gorušice, koje su vrlo zahvalne, ponavljam, kao biljke za remedijaciju, nisu dobre zbog te svoje korijenske mase. Prednost biljaka
za fitoremedijaciju su koji imaju strahovito razvijenu podzemnu biljnu masu. Strahovito razvijenu podzemnu biljnu masu i mogućnost da podzemnu biljnu masu apsorbiraju, znači ta onečišćenja, da je prebacuju u nadzemnu biljnu masu. Znači to su ti hiperakumulatori. Jedan od tih hiperakumulatora za neka onečišćenja, govorim ovdje u prvom redu nikl i kadmij i konoplja. Ponavljam, nemam ja osobno iskustava, kolege u Americi, kolege u Kini imaju jako puno dobrih kvalitetnih radova na tu temu. Sad, što se u ovom trenutku, na primjer, puno radi, to je, razgovaramo o toj temi, i u Americi na tu temu. Radi se GMO biljke. Znači, konoplja ima strahovito razvijenu podzemnu biljnu masu, super je kvalitetna biljka za fitoremedijaciju, super je hiperakumulator i onda se sad pokušava, na primjer, iz tih gorušica, iz nekih talpija, iz nekih drugih biljaka koje apsorbiraju neke druge elemente, ubaciti gene u konoplju, da ta konoplja može apsorbirati malo više nekih teških onečišćenja, teških metala iz tih talpija. I pomalo da zaključim tu svoju priču. Što se tiče konoplje, imamo šansu sve najbolje o toj biljci. Korisna je biljka sa više aspekata. Vi vrlo dobro znate, grad Zagreb je jedan specifikum grad, kad govori se o Zagrebu, koji leži na izvorima pitke vode. Nažalost, ja kad sam došao u Zagreb 81. 82. Vi ste imali jako puno izvora tamo oko Prečkog. 5-6 izvora bilo oko Prečkoga. Mislim da je ukupno 16 izvora bilo s lijevu stranu. Nažalost, ove 30 godine mislim da samo 1 ili 2 su ostali. Svi su izvori ostali onečišćeni. To mogu biti neke tehničke vode, ali ne mogu biti vode za piće. Zagreb se sad u ovom trenutku opskrbljuje s onim izvorima s desnu stranu. Desnu stranu tamo sa zračnog luka Plesa i ostalo. To je isto dio grada Zagreba gdje je strahovito razvijena poljoprivredna proizvodnja, pogotovo povrćarstvo koje traži jako puno primjeni kemije. Prema tome i na taj način ta biljka može biti iskorištena u vodozaštitnoj zoni zbog tog svog podzemnog korijena. Pitanje, hoćemo li mi biti prvi u tom vlaku o revitalizaciji konoplje ili će nas neko iz Europe za ruku uzeti 2028. i reći vi to morate ubaciti u svoj konoplje. Samo je to sad na nama. To je sad pitanje na nama koliko mi tu biljku možemo, koliko tu biljku želimo. Radio Student. U Ljubljani je 29.3.2014. održana konferencija Uporaba konoplje u medicini. Prisustvovali su svi veći znanstvenici sa područja istraživanja medicinskog kanabisa. Predavanje je trajalo cijeli dan, a znanstvenici koji su imali svoje izlaganje naučili su nas puno stvari. Znanstvenici su magistar Dušan Nolimal iz Slovenskog instituta za javno zdravstvo, Rick Simpson, konopljin aktivist koji putuje svijetom i liječi ljude uljem indijske konoplje, dr. Paul Hornby, istraživač kanabisa iz Vancouvera, dr. Robert J. Melamed, profesor na univerzitetu u Koloradu, dr. Lumir Hanuš, češki znanstvenik, pionir istraživanja kanabisa koji je otkrio anandamid i endogene kanabinoidne neurotransmitere. Za današnju emisiju spremili smo izlaganje doktora Lumira Hanuša iz Češke. Predavanje je trajalo oko sat vremena i 30 minuta, no mi smo ipak malo skratili. Naravno, stavili smo i prijevod kako bi bolje razumjeli. Sjednite, legnite, opustite se, ostanite uz Konoplju na radiju i poslušajte iz prve ruke novosti i saznanja iz područja medicinskog kanabisa. Good afternoon. It is really my pleasure to be here in Slovenia. In fact, I am in Slovenia for the first time, and I am happy to be with you. I came from Jerusalem, where I lived the last 24 years. Dobar dan,
Drago mi je da sam u Sloveniji, zapravo prvi put sam ovdje i sretan sam radi toga. Dolazim iz Jeruzalema gdje živim posljednje 24 godine. Tamo sam došao na godinu dana kako bi napravio neka istraživanja o kanabisu, ali 1 godina nije bila dovoljna. Tijekom 2. godine došli smo do novih spoznaja, stoga nije bilo pametno vratiti se kući, tako da sam ostao malo duže. Radim na Hebrejskom institutu u poznatom medicinskom kompleksu Hadassah, ali originalno sam iz Češke, iz gradića Olomouca, koje je nakon Praga povijesno najzanimljiviji u Češkoj. 20 godina sam predavao i radio istraživanja na fakultetu Palacki i svih tih godina istraživao sam kanabis, te pripremao ekstrakte te biljke za ljekarne i bolnice. Medicinski kanabis nije ništa novo. Predstavit ću vam svoje predavanje pod nazivom Od kanabisa do endokanabinoida, od povijesne pa do moderne medicinske uporabe. Kanabis sativa je poznata biljka za koju svi znaju, a koriste se ženski cvjetovi koji se, kada su zreli, nazivaju marihuana. Smola ženskih cvjetova zove se hašiš. Kanabis potječe iz Azije. 2 puta sam bio u Sibiru i držao predavanje u Tomsku. Ostao sam iznenađen kada smo se ondje vozili autom, a pored ceste su bili neprekinuti kilometri i kilometri divljeg kanabisa. Zaista postoji jednostavan medicinski potencijal, a u Aziji neki uzgajivači imaju farme divljeg kanabisa za medicinske svrhe. Sigurno je da je prije 6000 godina u Kini korišten za vlakna, papir i odjeću. Prije otprilike 5000 godina u Kini je vladao mitski Shen Nung, koji se smatra ocem poljoprivrede. On je jako cijenio konoplju te ju je nazvao čuma, ženska konoplja. Već se u to doba znalo da je za medicinske svrhe dobra ženska konoplja, te ju je nazivao eliksir života. Liječili su malariju, beriberi, začepljenost, reumu i tako dalje. Kao što vidite, to nije ništa novo i sada ponovo težimo prošlosti. U starom Rimu ugledni znanstvenik Plin je stariji cijenio je korijen kanabisa, te je zapisano: korijen kanabisa kuhan u vodi liječi grčeve, bolne zglobove te slične bolove. Također, grčki liječnik Dioskorides je pisao o liječenju zglobova pomoću korijena te biljke. Kao što vidite, kroz cijelu povijest kanabis se koristio kao lijek. Nadalje, britanska kraljica Viktorija je koristila kanabis, a njen osobni liječnik je zapisao: za određene bolove u tijelu vjerujem da je najučinkovitiji lijek kanabis. A danas, kada se legalno koristi u medicinske svrhe, najčešće je to za ublažavanje bolova. Nova faza u upotrebi medicinskog kanabisa započela je 1950. na Medicinskom fakultetu u Olomoucu u Češkoj. Profesor Krejči je proučavao antibakterijska svojstva biljaka i ustanovio da kanabis sativa djeluje protiv gram-pozitivnih bakterija i mnogih patogenih organizama. Želio je saznati koji je aktivni sastojak, te je sa profesorom Šantavijem to i uspio i izolirao ga. Nazvali su ga CBDA, kanabidiolna kiselina. CBDA je tako prva kanabinoidna kiselina otkrivena u kanabisu. U prosincu 1954. održana je konferencija u Olomoucu pod nazivom Kanabis kao medikament, gdje su predstavljena predavanja o liječenju. Nažalost, to je objavljeno na češkom jeziku, zbog čega je ovo slabo poznata činjenica. Danas na internetu možete pronaći samo određene dijelove na engleskom, njemačkom i ruskom jeziku. Jedan od najvećih kemičara, Roger Adams, radio na strukturi THC-a. Predložio je 4 varijante, ali niti jedna nije bila ispravna. Tek su 1964. profesori Gaoni i Meshulam na znanstvenom institutu u Rehovotu izolirali THC. Meshulam je prvo proučavao strukturu CBD-a, te je objavio da je profesor Šantavi iz Češke došao do istog zaključka, iako struktura nije bila u potpunosti točna. U to vrijeme profesor Šantavi je objavio strukture ostalih kanabinoida, CBDA, CBD, THC sa točnom strukturom 3 godine prije profesora Gaonija i profesora Meshulama. Zanimljivo je da je do velikih otkrića došlo skoro istovremeno u 2 različita znanstvena tima. Danas su u kanabisu poznate 972 komponente, od kojih su 122 takozvane kanabinoidne komponente, one koje se ne nalaze u niti jednoj drugoj biljci. Što se tiče medicinskog kanabisa, bavimo se THC-om i CBD-om, koji je u posljednjih nekoliko godina vrlo popularan, a još se 1950-ih koristio u Olomoucu u Češkoj. Osim spomenutih, koriste se i neke druge kanabinoidne komponente, kao što su THCV, CBDV, CBN, CBG,
koji također djeluju antibakterijski. Važno je napomenuti da su u svježem kanabisu svi kanabinoidi kanabinoidne kiseline koje potječu od CBGA i odlaze u dva smjera. Jedan je CBDA, a drugi je THCA. Stoga, ukoliko koristite svježi kanabis, on neće biti potentan kao osušeni koji je zagrijan. A ako želimo koristiti snagu medicinskog kanabisa, moramo ga dekarboksilirati, što činimo zagrijavanjem 20 minuta na otprilike 150 celzijevaca. Pritom THCA prelazi u THC, koji je onda vrlo koristan kao lijek, CBDA u CBD i tako dalje. Nakon što je otkriven THC, tetrahidrokanabinol, znanstvenici su se upitali na koji način on djeluje u tijelu. Počeli su istraživati i 1988. dr. William Devane sa sveučilišta St. Louis u mozgu je otkrio kanabinoidni receptor CB1, odnosno centralni receptor. To je dalo mogućnost razumijevanja zašto kanabis tako pozitivno djeluje na pacijenta. Kasnije je otkriven i drugi receptor, CB2, koji je nazvan periferni. Ti receptori su vrlo slični. Jedina je razlika da je CB1 u mozgu i testisima, a CB2 u imunološkom sustavu. Vrlo je važno znati u kojem dijelu mozga se nalaze ti receptori, kako bi mogli znati kako kanabis djeluje. A djeluje na kontrolu pokreta jer je u bazalnoj gangliji, na koordinaciju, učenje, memoriju, stres, kognitivne funkcije i naravno na nucleus accumbens, centar za nagradu. Taj centar najviše vole aktivirati rekreativni korisnici kada se THC veže za receptore u tom dijelu mozga. Vrlo bitna stvar u vezi CB1 receptora je da on utječe na sve povezano sa reprodukcijom. Periferni kanabinoidni receptor je drugačiji jer se nalazi u kralježnici, timusu, leukocitima itd. Kanabinoidni receptori su jedni od najprisutnijih u ljudskom tijelu i to je jedno od objašnjenja zašto oni utječu na tako mnogo bolesti. Ti endokanabinoidi, CB1 i CB2, utječu na mnoga stanja, apetit, krvni tlak, protok krvi, probavni sustav, energiju, mučninu, imunološki sustav, upalu, formaciju kosti, memoriju, raspoloženje, pokrete, bol, reprodukciju, stres. Sve ono na što kanabis može utjecati. Zato te receptore nazivamo endokanabinoidi. Prvo je otkriven anandamid. Radio sam sa Williamom Devaneom, koji je odličan farmakolog, a za komponentu koju smo otkrili uvidjeli smo da ima specifičnu vezu sa receptorima. Otkrili smo strukturu i nazvali ju anandamid, sa sanskrta ananda, što znači unutarnja sreća, jer osobu čini sretnom i to je bitno u tretmanu. Zanimljivo je da se THC iz biljke i anandamid iz mozga vežu za isti receptor te djeluju na sličan način i to je za nas bilo iznenađujuće. Da vam pojednostavim, endokanabinoidi u našem tijelu djeluju na način koji se može opisati sljedećim frazama. Opusti se, jedi, spavaj, zaboravi, zaštiti. Endokanabinoidi u tijelu oponašaju biljku kanabis. Na primjer, kada je žena silovana ili kada je vojnik ozlijeđen u ratu ili je došlo do automobilske nesreće, osoba pati, te kanabis uz pomoć endokanabinoidnog sustava djeluje pozitivno na osobu. Morate znati da je kanabis odličan lijek, ali ne liječi uvijek, ne liječi svakoga, niti svaku bolest, niti svaki stadij bolesti. Morate razumjeti da je to predivan lijek, ali tretman nije 100%. Međutim, pozitivan je u velikom postotku i nema nuspojave. Kanabinoidi nisu nevine komponente i mogu izazvati određen rizik. Mogu potaknuti psihozu, šizofreniju i kognitivne poremećaje. To može predstavljati opasnost. Kad kažem opasnost, mislim na malu opasnost kod djece i tineđera, jer i mozak nije još razvijen. Ne kod svih, ali kod određenih postotaka. I ta opasnost koja se može javiti kod djece nikada nije uočena kod teških konzumenata kanabisa, jer je njihov mozak otporan. Nije kao alkohol da je štetan i za djecu i za odrasle. Naprotiv, kanabis je vrlo siguran lijek. Također, koristi se i kao lijek za djecu. Želim vam reći da postoji mali rizik, ali to ne znači da se ja bojim kanabisa. Stoga liječnici i roditelji koji se odluče za kanabis moraju znati da postoji taj malen rizik, ali i odlučiti da li žele liječenje na ovakav način. Kanabis se kao lijek danas ne upotrebljava ispravno, jer obično kada konvencionalno liječenje ne pomaže, osoba se odlučuje na kanabis, umjesto da se odlučila i ranije. Nažalost, danas je još uvijek istraživanje kanabisa u pelenama i tek smo na početku jer je dugo godina bio zabranjen, te želimo istraživanja staviti na viši znanstveni nivo kako bi mogli liječiti još uspješnije.
Kod liječenja najčešće se konzumira pušenje jer brzo prelazi barijeru preko krvi do mozga. Ali nije idealno jer se kanabis često puši sa duhanom ili nekim drugim nezdravim pripravkom. No, pacijenti tako vole jer efekte osjećaju trenutno. Također, može se konzumirati putem vaporizera, koji je blaži oblik od pušenja i bolje po zdravlje. Postoje i drugi oblici konzumacije, kolači, ulje, kreme, jer neke osobe ne podnose pušenje, no efekt dolazi malo kasnije i drugačije se osjeti. Nije preporučeno voziti auto nakon konzumacije, iako kod stalnih korisnika rizik za neodgovorno ponašanje u prometu nije velik, te oni mogu voziti sigurno, ali utjecaj na vožnju može biti sličan kao kod alkohola. U posljednje vrijeme popularan je CBD, antipsihotičan sastojak kanabisa koji je otkriven 1963. 1982. ispitivanje na volonterima kako pomaže kao antipsihotik, te je pokazao dobre učinke. U Češkoj sam uzgajao određenu sortu koja se konzumirala u Južnoj Africi i nije imala CBD u sebi. Ustanovljeno je da su pacijenti koji su je konzumirali imali više psihotičnih epizoda nego pacijenti u drugim državama. To je potvrdilo koliko je CBD važan. CBD je anksiolitik, panikolitik, antišizofrenik. Kao što vidite, može biti vrlo koristan lijek jer smanjuje neželjene efekte. Također pozitivno utječe na dijabetes jer snižava šećer u krvi i povećava nivo inzulina. Što se tiče Izraela, želim vam ispričati kako je u Izraelu. 15.000 pacijenata je smjelo koristiti kanabis kao lijek, a zadnji je podatak između 11 i 12.000. Između 10 i 15% pacijenata prestalo je koristiti kanabis jer se ne osjećaju dobro nakon konzumacije. No, ostalih 85 do 90% onih koji su nastavili je izvrstan broj, jer koji drugi lijek se u tom smislu može mjeriti sa kanabisom? U početku se koristio za oboljele od raka, no danas ga većina koristi za bolove, a tek onda za rak, Parkinsonovu bolest, PTSP, multiplu sklerozu itd. U Nizozemskoj je liječenje organizirano na sljedeći način. Od ministarstva do administrativnog tijela, preko uzgajivača, kontrole, pa do liječnika i farmaceuta. A kako je u Izraelu? Smatram da je tamo najbolja situacija za pacijente. Liječnik specijalist vam može prepisati kanabis kao lijek. To ide preko Ministarstva zdravstva i oni vam mogu dati dozvolu s kojom odete do uzgajivača. U Izraelu postoji 8 službenih uzgajivača u različitim regijama. Oni vam prodaju kanabis i objasne kako ga koristiti. Niti vlada, niti Ministarstvo zdravstva nema veze s time, samo uzgajivači. Njima platite i možete dobiti od 20 do 200 grama, ovisno koliko vam je potrebno. Cijena lijeka je 10% od najniže mjesečne plaće, stoga nije preskupo. Dobra stvar je ta da je pacijent u kontaktu sa svojim uzgajivačem, te ako nema poboljšanja u zdravstvenom stanju, on vam može promijeniti količinu ili sortu koja je za vas potrebna. Postoji i jedna kompanija Cannablis, koja priprema kolače i kanabis u ulju, kreme, 2 vrste kapljica, uobičajene i forte, jake, a pacijent može birati koliko će uzeti koji dan jer nije uvijek potrebna jednaka količina s obzirom na zdravstveno stanje određenog dana. Ne kažem da je tamo raj, ali je vrlo dobro organizirano. Od travnja prošle godine medicinski kanabis je legalan u Republici Češkoj. Tamo se može nabaviti Sativex, farmaceutski lijek koji je kombinacija THC-a i CBD-a. Dobar je za multiplu sklerozu. Ali nitko nije kupio niti jedno pakiranje jer je preskup, 14.000 kruna, a prosječno primanje je između 9 i 10.000 kruna. Jedan otac je uzgajao kanabis za svoju kćer i trošak mu je bio malo više od 1 euro. Nedavno sam se sastao sa ministrom zdravlja i postoji mogućnost da će se u Češkoj Sativex moći dobiti vrlo jeftino ili čak i besplatno za pacijente. Kao što sam rekao, većina konzumira kanabis pušenjem i miješaju sa duhanom. To nije dobra ideja, a i mnogi misle da možete postati ovisan o kanabisu, ali to nije onda ovisnost o kanabisu, nego ovisnost o duhanu. Još jedna priča o ocu koji je uzgajao kanabis za svoju kćer u Češkoj. Pisao je policiji i svima drugima da uzgaja i da će nastaviti uzgajati za svoju bolesnu odraslu kćer koja to sama ne može. Pisao je Senatu i parlamentu i oni su mu odgovorili zašto je kanabis problem i poslao mi je njihov odgovor. To je nešto nevjerojatno. Objasnili su mu da su farmaceutske kompanije razvile tablete protiv bolova i da sada žele da im se novac vrati i posao isplati. Stoga je kanabis problem. Htio je objaviti javno to pismo, ali nema dozvolu od osobe koja mu je to poslala.
Nije potrebno kupovati skupi Sativex, imamo Sativex u biljkama, samo moramo izabrati pravu sortu i imate Sativex gotovo besplatno. U Južnoj Moraviji u Češkoj u prirodi možete pronaći divlju biljku, Cannabis ruderalis. I ljudi je dolaze ubrati za svoj tretman. Slična je kao industrijska konoplja, samo ima malo drugačiji omjer THC-a. Jedan pacijent koji boluje od MS-a je otkrio da mu i ta sorta pomaže iako nema puno THC-a. Nije stvar samo u THC-u, postoje druge komponente koje djeluju u međusobnom odnosu, no moramo ih još istražiti. Kao što sam rekao, kanabis nije panacea, ali pomaže ogromnom broju ljudi. Ipak nekima smeta i zato trebamo ustanoviti koji su to pacijenti kako bi zaštitili. No, kanabis kod odraslih osoba ne predstavlja opasnost. Ako nekome ne paše, prestane koristiti i sve je u redu. No, da se vratim na endokanabinoide. U prošlosti je to bilo vrlo delikatno pitanje, jer kada je otkriven inzulin 1921. već je iduće godine korišten u medicini. Kada je 1935. otkriven kortizon, već je iduće godine bio u uporabi. Mi smo otkrili anandamid prije 22 godine i do dan danas nije u uporabi za ljude i dalje je zabranjen. Govore da se još uvijek mora provjeriti, ali pacijenti ne mogu čekati. Pacijent je bolestan i treba pomoć odmah. Ako je ne može dobiti legalno, dobit će ilegalno. Ali po mom mišljenju to se smije, jer ako se pacijent liječi, to onda nije zlo uporaba, to je nužnost. Kad vidimo pacijente kako koriste nekoliko različitih tableta. S jednom liječe bolest, a s drugom liječe nuspojave. Sa trećom liječe nuspojave nuspojava. A te tablete su legalne. Priča oko kanabisa je kao vic, no to je stvarnost. I za kraj citirat ću Schopenhauera i to se odlično poklapa sa pričom oko kanabisa. Sva važna otkrića su prvotno ismijana, zatim im se nasilno suprotstavlja, ali na kraju budu prihvaćena kao očigledna. What he said, and it fits on cannabis, All major discoveries are initially ridiculed and violently opposed, but ultimately accepted as self-evident. This is Rick Simpson, and you're listening to Radio Student right here in beautiful Zagreb. Radio Student. Jedan vedar lipi sunčan dan, sritan i nasmijan, cvitan i zalivan. Kraj mene cila ekipa, stari prikej, puni pitari, mi varimo smija uz čaj s medom. Gledamo raj, redom sunce, more, tice, ljude, biljke, zemlju, nebo. Babilonske kule cilog svita, ne mogu mi ništa, lutaju mi misli, pogled mi skita. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, moj spoj, doktor terapeutidol. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, svrati na moj balkon da bude i tvoj. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, moj spoj, doktor terapeutidol. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, bežično u eteru, surroundu stereo. Moj. Nekad me sastavi sa poljima snova, paletinka tica i plutanka bova. Ili me rastavi od vlastitog bića, pa kljucanka pilić iz onoga vica. Neotjeta nita, neotjeta nita, neotjeta nita, neotjeta nita. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, moj spoj, doktor terapeutidol. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, svrati na moj balkon da bude i tvoj. Moj spoj, tetrahidrokanabinol, moj spoj, doktor terapeutidol.
moj spoj tetrahidrokanabino, bežično u eteru, surroundu stereo. Konoplja na radiju. Radio Student. Na području Hrvatske, ali i na području cijele bivše Jugoslavije, došlo je do nestašice sjemena industrijske konoplje. Razgovarali smo sa direktorom tvrtke Herbio Plus, Josipom Plavecom. Kako dolazi do nestašice sjemena, koje su njene posljedice, ali i općenito o Herbiju, čime se bave, te kakve nove proizvode imaju. Firma Herbio se bavi proizvodnjom i preradom sjemena industrijske konoplje, znači promocijom same konoplje, edukacijom znači hrvatskih poljoprivrednika o samoj biljci, o agrotehničkim mjerama za sadnju i tako biti svim što je vezano uz konoplju. Sad je vrijeme za novu sezonu. Kakva je bila prošla sezona? Pa prošla sezona je bila naša prva sezona, znači mi smo tu krenuli sa najvećim površinom u Hrvatskoj na 41 hektar, međutim smo kasnili zbog samih dozvola, znači osim ove godine recimo ne treba ta dozvola za uvoz sjemena koja je nas koštala znači mjesec dana i zbog toga smo mi sadili negdje 10.6. i samim time znači 2 mjeseca kasnije prinos je bio jako mali. Ali kažem, već ove godine smo krenuli praktički od 1.2. mjeseca, skupljamo podatke, znači kooperante, tražimo sjeme po Europi, evo sad smo sve riješili na vrijeme i ove godine krećemo krajem 4. mjeseca sa sadnjem konoplja. Dosta ljudi koji kreću u proizvodnju imaju problema da im se dozvole dosta kasno potvrde, pa onda ni ne mogu na vrijeme početi, pa je na kraju proizvod dosta loši. Pa gledajte, najveći je problem što ljudi ne predaju znači papire na vrijeme. Znači zakonski rok je do 31.5. Međutim, ako neko preda krajem 5. sredinom 5. mjeseca, on ima mjesec dana zakonski rok da mu se odobri, to mu je znači recimo sredina 6. mjeseca. Znači najbitnije je da se te dozvole predaju do kraja, ajmo reći, 3. mjeseca, tako da do kraja 4. mjeseca je znači zakonski rok za dobivanje te dozvole. Znači ovo što je po pravilniku napisano to u biti ne funkcionira. Ja bih rekao da je krajnji rok da se dozvole predaju, odnosno zahtjevi da se predaju do kraja 4. mjeseca. Čuo sam neke informacije da se ljudi iz Srbije javljaju da je i u Srbiji nestašica sjemena, ali možda imate neka iskustva sa proizvođačima iz drugih zemalja da su vam se javili i da traže sjeme? Pa nas kontaktiraju nas znači i proizvođači iz Srbije, znači kontaktiraju nas iz Bosne. Znači u Srbiji je to malo drugačije, oni imaju svoje, ja mislim, 2 sorte, to su novosadska još jedna i evo po nekim sad informacijama koje sam dobio u zadnje vrijeme da je kod njih dozvoljena ta Fedora 17. Znači od ove godine, a evo baš ove godine nema, tako da su oni ostali zakinuti za to, a jednostavno njihove sjemenarne nisu proizvele dovoljno sjemena jer je tamo isto povećan normalno interes. U Bosni iskreno ne znamo kakva je procedura, a ima dosta interesa, dosta je to onak još neregulirano u Bosni i Hercegovini. Vi inače radite organsku proizvodnju, odnosno trudite se da radite bez umjetnih gnojiva, ali tako? Tako je, znači mi u našoj proizvodnji ne koristimo umjetna gnojiva, ne koristimo normalno pesticide i herbicide i sadimo znači netretirano, certificirano sjeme industrijske konoplje. Prošle godine smo sadili 2 sorte, jednu francusku, znači Fedora 17, jednu mađarsku Cacedora. Ove godine ćemo saditi opet 2 nove sorte, znači to su Futura 75 i Santika, znači isto francuske sorte. Evo desilo se znači da ove godine nestašica sjemena za sadnju jer je prošla godina bila jako loša za proizvođače tog certificiranog sjemena, a ove godine samim time je
i veća potražnja za sjeme, ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj Europi, tako da recimo te Fedore 17 uopće nema, znači od početka sezone, znači sada ćemo ove godine isprobati 2 sorte, isprobat ćemo znači 2 vrste gnojidbe, znači radi se o ekološkim preparatima, probat ćemo i sa folijarnom gnojivom, naravno ekološkom, tako da isključivo koristimo znači ekološke gnojiva i radimo po svim ekološkim standardima. Svi znamo da se samo proizvodi sjemena mogu koristiti. Kakav je vaš pogled na to da u principu neki regulatori i državne institucije ne dopuštaju preradu stabljike i odnosno svih drugih dijelova biljke, a i sad smo čuli nedavno u medijima je bilo da su danski, odnosno strani investitori došli u Hrvatsku pa su ostali zaprepašteni. Pa tako, upravo to, znači ljudima u Europskoj uniji, u biti u cijelom svijetu s kojima smo u kontaktu, znači je nepojmljivo, znači ne mogu razumjeti zašto mi koristimo samo sjeme, zašto ne stabljiku, jer u biti poanta je da se ta stabljika iskorištava, a svim proizvođačima sjemena, odnosno proizvođačima konoplje je u biti ta stabljika neki glavni proizvod, a sjeme im je kao neki nusprodukt koji prodaju prerađivačima tog sjemena. Znači, recimo u Mađarskoj se sade te više sorte koje su isto uljne sorte, ali znači više su 2, 3, 4 metra koje je teško pobrati sa kombajnom, pa koliko se pobere, njima je bitno da imaju taj volumen stabljike. Znači u Sloveniji dobro postoji prerada i ulja i stabljike. Znači u biti u svim zemljama znači se koristi. Zašto je recimo Fedora idealno za uzgoj? Ona raste do 2,5 metra. Znači vi imate tu proizvodnju znači sjemena, proizvodnju stabljike. Znači vi imate tu, ne znam, tona sjemena po hektaru, imate oko 5 do 7 tona stabljike. Znači koristite 2 sirovine koje se mogu koristiti za 20-30 tisuća proizvoda. Znači to je u principu najbitnije da se sade te više sorte, evo te sorte oko 2 metra su idealne znači za kombajn. Znači nema puno prosipanja, nema puno gubitaka i opet se kažem da iskoristiti taj dio stabljike. Da li postoji neka sorta možda koju želite uzgajati, a trenutno po zakonu se ne smije u Hrvatskoj, a da ima neke dobre kvalitete? Pa ovako, nema, mi bi htjeli malo isprobati te sorte koje su iskoristile znači, za proizvodnju stabljike, koje ne daju sjeme, koje se kose, znači oni se ne žanju, one se kose. A kažem, pošto ne možemo ništa sa stabljikom, onda nam to sad trenutno nije interesantno, imamo već neke informacije o tome. I moram naglasiti da mi je drago da je gospođa Holly se zauzela za tu konoplju i evo digla je to na jedan malo veći nivo, tako da su počeli i novine, znači i televizije i portali su se evo sad u zadnjih mjesec dana raspisali o konoplji i mislim da su ljudi nakon 3 godine uvidjeli koliko to nudi, znači koliko sama konoplja nudi poslova, znači proizvodnje, posla za seljake. Znači jednostavno ono što Hrvatskoj treba je poljoprivreda, treba industrija, proizvodnja, to konoplja sve nudi, treba se napraviti neki plan, treba se osnivati neka agencija, znači neki tim ljudi koji bi radio pravilnike po uzoru znači na Europsku uniju, jer mi smo sad dio te Europske unije pa nema smisla da nam se ljudi iz Europske unije smiju i da mi ne smijemo koristiti tu stabljiku, a znači Slovenija, Austrija, Mađarska, Njemačka, Francuska, Engleska, Finska, Švedska, znači sve zemlje Europske unije normalno iskorištavaju puni potencijal, znači same konoplje i sjeme i stabljiku. Rekli ste da puno ljudi se javlja za uzgoj, htjeli bi uzgajati, no većina ljudi možda ni nema neku viziju nakon što uzgoji što raditi sa konopljem, odnosno sa sjemenom. Vi ste sada neke nove proizvode napravili u vašoj firmi Herbio Plus, pa o kojim proizvodima je riječ? Pa mi smo sada izbacili prošli tjedan prirodnu kozmetiku od konoplje, znači imamo mast konoplje sa velikim postotkom ulja, znači preko 90% koje je jako dobro za kožu. Znači imamo ulje za njegu tijela i kose. Izbacili smo znači melem za usne kao labelo, znači veliko je malo pakiranje i aroma vanilije. Znači sve je rađeno od prirodnih sastojaka, znači baza su normalno ulje od konoplje u velikom postotku i pčelinji vosak. Pa evo htio bi samo poručiti ljudima znači da pošto je to sad prva godina, znači uvijek je ta
mislim problem, uvijek se ljudi pitaju kome prodati. Znači sjeme ima svoga kupca, sjemena uvijek fali, evo znači sad je već nestašica sjemena u EU, ekološkog certificiranog pogotovo, znači komercijalnog isto su, zalihe pri kraju, znači sjeme konoplje se koristi u ishrani ljudi, u ishrani životinja, znači u ishrani riba, ptica, znači tržište postoji, jednostavno ljudi moraju pokazati, to znači niko nije svjestan da vi ako nešto niste nikada radili, a postoji tih, ajmo reći, pod navodnicima problema, znači to na kraju sušenje, čišćenje, skladištenje, znači taj dio se mora napraviti znači odgovorno, ozbiljno po tim nekim parametrima, ništa nije komplicirano, samo se tog mora pridržavati da se dobije kvalitetno sjeme, da to sjeme bude zdravstveno ispravno, da to sjeme bude kvalitetno i onda kad se to dobije, onda se može razgovarati znači o prodaji, o distribuciji tog sjemena i svega. Ljudi puno očekuju, a jednostavno nisu u toj proizvodnji, znači nisu čak ni biljku vidjeli ništa, a očekuju da će to odmah prodati. Kažem, nije problem za prodaju, ali to sjeme mora biti bar zdravstveno ispravno. Vi ste zadovoljni, jel tako, sa svojim, rekao bi, poslom, odnosno sa uzgajanjem industrijske konoplje u Hrvatskoj? Pa gledajte, mi zadovoljan. Nisam zadovoljan isključivo zbog to problematike što tu puno pitanja još poteže, znači što je to puno stvari u nekoj, ajmo reći, sivoj zoni, nedefinirano, znači nije donesen pravilnik o hrani od konoplje, znači koliko ulje smije imati THC-a, koliko brašno, koliko alkoholna pića, ne znam, keksi i takve stvari. Kako znači, to onda uopće riješiti? Kako to riješiti sa institucijama? Pa pravilnik taj postoji, pravilnik je taj napravljen, ali nikad nije izglasan. Znači taj pravilnik postoji već 2 godine. Znači to je problem u te stabljike. Znači mi u stabljici imamo regulirano da ona ne smije prelaziti 0,2% THC-a. Znači te stvari se trebaju riješiti znači da se regulira ono što se mora regulirati. Znači to su količine THC-a u raznim proizvodima od konoplje. Tako da bi mi, odnosno svi mogli raditi proizvode i od stabljike i od sjemena, znači da nema nikakvih ograničenja, nego jednostavno kad ta biljka izraste od korijena do ploda, da se svaki dio taj biljke može iskoristiti po normalno zadanim uvjetima koje kaže Ministarstvo poljoprivrede ili zdravlja ili MUP-a, nije uopće bitno. Znači fali nam regulative i kažem najjednostavnije se prikloniti Europskoj uniji, pošto oni su već 10-20 godina u tome, već imaju i puno više iskustva od nas i jednostavno mislim da bi trebali se ugledati na te malo razvijenije zemlje. Što se tiče ovih udruga, odnosno Europske zajednice uzgajivača konoplje, to isto postoji, jeste možda u kontaktu s njima? Jesmo, to je EIH, znači Europsko udruženje industrijske konoplje, znači pa mi smo u kontaktu pošto surađujemo sa dosta proizvođača, znači tu se radi o prodaju, distribuciji sjemena, u nabavku sjemena za sadnje, znači ima tu puno više proizvođača, znači puno sorti, neću reći svaka, ali većina država Europske unije imaju svoje sorte, nadam se da će Hrvatska jednog dana napraviti svoju sortu, znači da više nema problema u nabavi sjemena. Konoplja na radiju, Radio Student. Došlo je vrijeme za još jednu nagradnu igru u emisiji Konoplja na radiju. Tvrtka Herbio Plus za vas ima 3 nova proizvoda. Prva nagrada je mast od konoplje, druga ulje za njegu tijela, a treće labelo s okusom vanilije. Odlične nagrade konoplje koje će pomoći vašem organizmu, ali i vama da se osjećate ljepše i bolje. Ono što morate napraviti je upravo sada otići na Facebook stranicu Konoplja na radiju te staviti komentar ili lajkati sliku proizvoda koje dijelimo. 3 slušatelja ili 3 slušateljice postaće 3 sretna dobitnika, te za svakog od njih imamo po 1 nagradu. Konoplja na radiju. Radio Student. Također, za izjavu smo zamolili i Mirelu Holy, predsjednicu stranke Orah, koja je nedavno izjavila da se stranka Orah zalaže za legalizaciju konoplje u Hrvatskoj. Ne samo industrijske, cijele biljke, nego i medicinske uporabe indijske konoplje. Poslušajte što kaže Mirela Holy, te kakav je njen stav o kanabisu. Što se tiče konoplja,
i medicinske konoplje. Da, meni je jako žao što se o konoplji u Hrvatskoj govori na jedan prilično skandal način. I ljudi u Hrvatskoj ne znaju da industrijska konoplja nije kod nas legalizirana, odnosno da je njena primjena restriktivna, da se može koristiti samo sjeme od industrijske konoplje i da se onda ono koristi ili za prehrambene svrhe u smislu proizvodnja ulja koje je vrlo kvalitetno ulje i za kozmetičke recimo proizvode, dok se biljka i lišće ne smije koristiti nego se zaorava, što je prilično blesasto jer bez obzira na to što industrijska konoplja ima određeni udio THC-a, to je tako maleni udio THC-a da ja ne znam koliko bi čovjek trebao smotati i popušiti te industrijske konoplje da bude bilo kakvog efekta. Što se tiče same marihuane, i tu ima jako velika količina predrasuda. Nažalost, otkako je izašla ova priča o tome da se zalažem za legalizaciju marihuane, javio mi se jako veliki broj ljudi koji imaju, i to ne mlada populacija, nego bakice i dedeki, čiji članovi obitelji ili oni sami su bolesni od različitih teških bolesti, od karcinoma, i koje država i društvo tretira kao kriminalce, a oni se samo bore za svoj život. I čula sam jako veliki broj priča od nekih ljudi koji jesu i poznati u određenim medijskim krugovima i to koji su uspjeli do sada ostati živi samo zahvaljujući tome što piju ulje od indijske konoplje. I ja nekako smatram da je obaveza ljudi koji se bave sa politikom da pomažu ljudima, a ne da im odmažu, i da je jako neodgovorno zatvarati oči pred činjenicom da više od 700 znanstvenih radova pokazuje medicinske koristi od ulja od kanabisa, ali ne samo od ulja nego i za neke bolesti je prikladnije pušenje marihuane. I ne znam, mislim, nije mi jasno da može biti toliko jaki utjecaj farmaceutskih industrija i da je tu tako veliki otpor. Što se tiče industrijske konoplje, konoplja je biljka koja je u ekološkom smislu izrazito prihvatljiva, ona je čistač tla. Dakle, nju se može saditi čak i na ovim kontaminiranim terenima koji su bili zagađeni sa otpadom. Naravno da onda morate jako paziti za šta ćete koristiti proizvode iz te svrhe. Ona se primjenjuje u građevinskoj industriji, u prehrambenoj industriji, tekstilnoj industriji, papirnoj industriji. Papir od konoplje je daleko kvalitetniji od papira od drveća, ne? Zatim užad, automobilska industrija, spomenuti je ovdje beton, mislim doista nevjerojatan, kozmetičkoj industriji, dakle prehrambena industrija, imate brašno od konoplje, ulje od konoplje, doista 50.000 proizvoda se može proizvesti od konoplje. Zbog čega je za Hrvatsku konoplja vrlo interesantna biljka? Zato što smo mi u klimatološkom i u geografskom smislu vrlo prikladno područje za uzgoj konoplje. Konoplja je prilično jednostavna u smislu kulture, poljoprivredne kulture. Interes stranih investitora također postoji. Evo, relativno nedavno su bili Danci koji su htjeli u Hrvatskoj otvoriti institut za konoplju i pretvoriti Hrvatsku u središte regionalno za uzgoj konoplje. Bili su u Ministarstvu gospodarstva, rezultat odbijeni su. Eto, to vam je hrvatska priča. Što se tiče energetske učinkovitosti, kao zastupnica u prošlom mandatu postavila sam pitanje oko korištenja slame kao građevinskog materijala. I tu je trebalo donijeti u stvari normu, odnosno naputak od strane Ministarstva graditeljstva i oni su obećali da će to napraviti, ali čini mi se da to još nisu napravili. To je također jedan trend u svijetu. Sve više ti u stvari eko materijali dobivaju svoj prostor i ja se nadam da ćemo mi biti dovoljno pametni da uskočimo na taj vlak.
This is Rick Simpson, and you're listening to Radio Student. And if you have any serious illness that you haven't been able to find an answer for, take a strong look at this oil. I think it will give you the solution. Radio Student. Hvala svima koji su slušali još jednu Konoplju na radiju. Nadamo se da vam je bilo zanimljivo, iako je bilo dosta stručnih termina. Naš cilj je edukacija građana o konoplji. Također, nadamo se da ćete glas o emisiji Konoplja na radiju proširiti i dalje. Budite s nama i idući prvi četvrtak u mjesecu u 22 sata na 100,5 MHz. Radio Student i emisija Konoplja na radiju.